Poštovani gledatelji, dobar večer. Pratite vijesti Dubrovačke televizije. Za vas smo danas izdvojili sljedeće. Posjet talijanskog ratnog broda rezultat prijateljstva dviju zemalja. Predstavljeni rezultati projekta Herkul. Otvorenjem izložbe Lene Kramarić započeo tjedan umjetnosti. U Dubrovniku je proteklih dana boravio talijanski ratni brod nosač zrakoplova i helikoptera Cavour, jedan od najvećih plovila te vrste u europskoj floti. Posjet ovog ratnog broda, koji je, kako kažu, biser europske pomorske flote i talijanske ratne mornarice, rezultat je dugogodišnjeg prijateljstva Italije i Hrvatske. Ovo je prvi put da je Cavour uplovio u Jadransko more, ali vjerojatno i početak brojnih suradnji sa zemljama koje imaju izlaz na Jadran, jer smo uvidjeli da možemo pružiti veliku podršku i ostvariti zajedništvo s ostalim mornaricama. Kapetan Conti je na čelu broda od veljače ove godine i zadovoljan je mogućnostima koje isti ima, no najbitnijom stavkom u funkcioniranju jednog ovakvog broda naveo je svoju posadu. U stvari, biser ovog broda je moja posada, koja je sastavljena od 545 ljudi, muškaraca i žena. Na brodu imamo 8-10% žena koje su dio naše posade. Kapetan Conti osvrnuo se na suradnju Italije i Hrvatske, koja ima dugogodišnju povijest. Hrvatska je primjer povijesnog partnerstva kojeg imamo. Iza nas je mnogo godina suradnje koja jača i raste iz dana u dan. Impozantni talijanski nosač zrakoplova Cavour nije samo vojni instrument, istaknuo je Conti, jer je sposoban za nadzor mora, pružanje humanitarne pomoći i operacije održanja mira, a Cavour je ovoga puta bio most koji spaja dvije zemlje. Župan Nikola Dobroslavić sa suradnicima u posjet je primio talijansko izaslanstvo broda Cavour, talijanskog nosača zrakoplova i najvećeg ratnog broda na Sredozemlju. Čitavo izaslanstvo Cavoura, među kojima su bili admiral Andrea Guello te veleposlanica Republike Italije Emanuela D'Alessandro, izrazili su zadovoljstvo posjetom istaknuši kako ih je ljepota hrvatske obale oduševila. Tijekom posjeta razgovaralo su o suradnji Dubrovačko-neretvanske županije s talijanskim regijama, ali i o sigurnosti u Jadranu. Taj brod znači i suradnju na vojnim poslovima između Italije i Hrvatske, budući da smo sad zajednički u NATO savezu, i siguran sam da će ta suradnja doprinijeti boljoj sigurnosti na moru i u Jadranu i uopće u Sredozemlju. Projekt Herkul priveden je kraju, a njegovi rezultati predstavljeni su maloj vijećnici grada Dubrovnika. Herkul naziv je prvog projekta Regionalne razvojne agencije Dunaje koji je trajao 3 godine, a financiran je izravno iz Europske komisije. Želja nam je bolje povezati tu baštinu sa gradom Dubrovnikom, kulturnim i administrativnim središtem koji je ujedno i svjetski poznata turistička ikona. Rekla bih, to bi bilo korisno i gradu Dubrovniku, a i našim okolnim lokalnim zajednicama. O procesu nominacije stečaka na UNESCO-vu listu svjetske baštine ispred Ministarstva kulture Republike Hrvatske govorio je Ivan Alduk. Nadamo se da će, evo, nakon dobrih skoro 5 godina rada, da ćemo, ne da se nadam, nego moramo do kraja ove godine predat ostatak dokumentacije UNESCO-u i onda čekamo njihovu ocjenu koja će trajati vjerojatno jedno godinu dana. Tako da će, evo, Dubrovačko-neretvanska županija, osim Dubrovnika, nadamo se imati još jedan lokalitet na listi UNESCO-ve svjetske baštine. Riječ je o projektu vrijednom 2,6 milijuna kuna, čiji je osnovni cilj očuvanje jedinstvene i vrijedne kulturno-povijesne baštine stečaka na području 4 države, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Za agenciju je to zaista bio naporan posao, jer je agencija ugovorila projekt, agencija ga je koordinirala je sve 4 države, sva 4 partnera i pridružene partnere od sveučilišta u Sarajevu, našeg ministarstva kulture, Dubrovačko-neretvanske županije, i besprijekorno je do sad proveden.
Uz odlično postignute rezultate, ponajprije one koje se odnose na valorizaciju i vidljivost stečaka u lokalnoj zajednici, direktorica Razvojne agencije Dubrovačko-neretvanske županije dodala je kako se treba nastaviti s daljnjim radom novim vrijednim srednjovjekovnim spomenicima u smislu očuvanja baštine, ali i turističke valorizacije stečaka. Art Week započeo je izložbom Through the Looking Glass Lene Kramarić u novo obnovljenom hotelu Prijeko Palace na Prijekom. Ideja da se napravi tjedan umjetnosti u Dubrovniku započela je sasvim slučajno i to zahvaljujući slikarici Leni Kramarić i bračnom paru Van Vik. Ideja je nastala pa sa različitih strana i zbog različitih razloga. Palača je otvorena prije ljeta, ali nije bilo službenog otvorenja. Dosta ljudi iz grada je možda vidjelo novo obnovljenu fasadu kad bi prolazila Prijekom, ali se isto vjerojatno mnogi pitali tko se skriva iza ovih zidova i šta je to sve skupa zapravo. Pogled u zrcalu, pogled Prijeko. I u stvari s time bih počeo jer nalazimo se u mjestu koje je već u samom svom nazivu Prijeko. U stvari ima pogled Prijeko, je li? Tako je vjerojatno i u tom nazivu sačuvan onaj dio kad su iz Raguzija s druge strane gledali Prijeko. Tako da i ove slike imaju na neki način, naravno ne namjernu vezu s tim pogledom Prijeko. U renoviranoj palači nalazi se preko 80 radova umjetnice koje je posvećena i jedna soba. Prije 5 godina upoznala bračni par koji su renovirali i otvorili u palaču, art hotel, restoran, sve ostalo. I imala sam tu sreću da sam u ovoj zgradi dok se čekala građevinska dozvola radila, slikala. Imala sam svoj atelje, nekih godinu, možda dvije. I tako da ih znam dosta dugo. Naziv izložbe Through the Looking Glass, odnosno Lov na zrcalo, zajednički je naziv više odvojenih slika povezanih istom idejom kao pokušaj zatvaranja jedne cjeline, istaknuje povjesničar umjetnosti Ivan Viđan. Pogled u zrcalo je pogled i u nas same, tako da mislim da svaka ova slika, ako se zamislite, ako počnete razmišljati pred njom, možete vidjeti da će vas možda potaknuti na nešto vaše unutarnje. Svi posjetitelji imat će prilike uživati do 30. studenog umjetnosti te brojnim delicijama kreiranim po nazivima umjetničkih djela. Mala stvaraonica naziv je novog edukativno-likovnog programa Umjetničke galerije Dubrovnik namijenjenog djeci od 7 do 11 godina. Pogledajte tko se sve prijavio i sudjelovao. Prva edukativno-likovna radionica započela je s radom u subotu, gdje je skupina djevojčica i dječaka kroz igru naučila nešto novo o umjetnosti i kako ona zapravo nastaje. Pa došli smo tu gledati slike i radi neke stvari. I meni se najviše svidjela što smo gledali slike na trećem katu i što smo igrali igru da pogađamo koja je slika. Meni se svidjelo što smo se igrali i što ćemo raditi nešto, a najviše mi se svidjela jedna slika što je samo crna, crvena i zelena. Meni se svidjelo što smo igrali igru i što ću upoznati puno novih prijatelja. Voditeljica radionice rekla nam je što je to zapravo mala stvaraonica i koji je njezin cilj. To je jedan oblik likovno-edukativnih radionica gdje su edukativne aktivnosti i likovno stvaralaštvo isprepleteni i zapravo radimo i na jednom i na drugom podjednako. Radionice traju 2 školska sata s najviše 15 polaznika. Projekt je započeo na inicijativu ravnateljice Umjetničke galerije Dubrovnik. A s obzirom da sam se ja već i bavim vođenjem kreativnih radionica u kući Bukovac u Cavtatu i u Zagrebu pa u par muzeja, tako smo se upoznali i eto, stvorili smo malu stvaraonicu. Mala stvaraonica nastavlja se sljedeće subote s novim temama i zadacima, gdje će dubrovački mališani ponovno imati priliku upoznati svijet umjetnosti. Povodom dviju velikih obljetnica dubrovačkog umjetnika Marka Murata u galeriji Dulčić Masle Pulitika otvorena je izložba njegovih slika. Prošlo je 150 godina od rođenja i 70 godina od smrti slikara Marka Murata, te je upravo to poslužilo kao povod za njegovu izložbu u Dubrovniku nakon 80 godina. Ovim se ujedno htjelo ponovno podsjetiti Dubrovčane na ovog velikog umjetnika. Čovjeka koji je neizmjerno zaslužan za dubrovačku kulturnu baštinu, zato što je u razdoblju između dva svjetska rata napravio zaista velike stvari.
za Dubrovačke spomenike. Ono što je zanimljivo je da je Marko Murat pripada generaciji Vlaha Bukovca i Mata Celestina Medovića. Na izložbi je predstavljeno 30 radova iz svih autorovih faza stvaranja. Od akademskog realizma pa do posljednjih dijela pred smrt, kad je tražio svoj vlastiti izraz. I ono što je zanimljivo, dakle, da je ovo prvi put nakon njegove smrti, dakle, da ima svoju samostalnu izložbu u Dubrovniku. Veliko priznanje za Muratov rad bilo je sudjelovanje na svjetskim izložbama u Parizu i Rimu, gdje se mogla vidjeti nadahnutost autora rodnim gradom Dubrovniku. On djeluje na prijelazu iz 19. u 20. stoljeća i na početku 20. stoljeća i važan je po tome što je, dakle, prošao brojne faze, za razliku od drugih slikara koji su se zaustavljali u pojedinim fazama, on je brojne faze prošao i čak su me neki pitali koji su došli vidjeti izložbu je li ovo sve izložba od istog čovjeka, dakle toliko je različit i raznovrstan. Izložbu možete posjetiti do 14. prosinca od utorka do nedjelje i sami se uvjeriti u raznovrsnost dijela ovog velikog Dubrovčanina. S ciljem očuvanja kulture baštine svog kraja zavičajna udruga Neum u Dubrovniku organizirala je već tradicionalnu večeru za sve svoje članove, prijatelje te čelne ljude Neuma i grada Dubrovnika. Bogat kulturno-zabavni program zavičajne udruge Neum koju čine građani Dubrovnika porijeklom iz 4 župne općine Hrasno, Hutovo, Gradac i Neum organiziran je pod motom da se ne zaboravimo. Cilj ovog našeg zajedničkog druženja je da se ne smijemo zaboraviti, da se obnavljaju sjećanja na stari narodni kraj i ovom prilikom ja se zahvaljujem svima onima koji doprinose ovom zajedničkom druženju od donatora i ove lijepe hotelske kuće ovdje. Perić je istaknuo kako se organiziraju i razne edukativne radionice s ciljem očuvanja i promocije tradicije. Imamo pomoć i posjete starijim bolesnim koji vode porijeklo iz tih krajeva, a nemaju nekoga svoga da im se može pomoći. Jednom riječju, eto, nastojimo da se ne zaboravimo i da to pokušamo prenijeti na naše mlade generacije. Uz predsjednika udruge na zabavi je nazočio i načelnik Neuma Živko Matuško. Kako općina Neum broji 5000 stanovnika, sam grad 3500, općina Neum 5000, mislim da u gradu Dubrovniku živi oko 9000 stanovnika porijeklom iz općine Neum. Načelnik općine Neum istaknuo i dobru suradnju s gradom Dubrovnikom. Mi Neumljani, pogotovo izvršna i zakonodavna vlast, ističe dobru suradnju, naročito sa predsjednikom udruge grada u Dubrovniku, odnosno udruge Neumljana u Dubrovniku, a također sa gradonačelnikom grada Dubrovnika. Ta je suradnja kako u kulturno-gospodarskom i svim vidovima druge suradnje. Na tradicionalni večeri uz domaćine prisustvovali su i čelni ljudi Neuma i grada Dubrovnika. Na redu je vremenska prognoza. U kopnenom će području prevladavati oblačno ili maglovito, ponegdje uz slabu rosulju, a sredinom dana i poslijepodne mjestimice se očekuju kraća sunčana razdoblja. Na Jadranu i djelomice sunčano uz postupan porast na oblake, vjetar slab u istočnoj Slavoniji do umjeren jugoistočnjak, na otvorenom moru sjeverozapadnjak i bura. Sutra se na području naše županije očekuje malo oblačno danju vedro vrijeme, a puhat će slab do umjeren sjeveroistočnjak, odnosno bura. Temperatura zraka iznosit će 16 stupnjeva Celzijevih. U Dubrovniku će prevladavati uglavnom sunčano s umjerenom na oblakom koja će prema kraju dana jačati. Prosječna dnevna temperatura kretat će se između 11 i 16 stupnjeva Celzijevih. Naredni dani donose pogoršanje vremenskih uvjeta, pa će biti umjereno oblačno uz malu količinu kiše, koja će se prema najavama zadržati do kraja tjedna. Vjetar će okrenuti na umjeren do jak jugoistočnjak, odnosno jugo, a temperatura zraka se neće bitno mijenjati. Povoljan vremenski utjecaj zadržat će se diljem zemlje i u utorak, što za većinu ljudi znači dobro opće stanje i dan bez poteškoća uvjetovanih vremenom. U jutarnjim satima u unutrašnjosti zemlje bit će magle, pa je potrebna primjerena zaštita, na što se posebice upozorava asmatičare. Poštovani gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti i srdačan pozdrav.